Dobro jutro Hrvati, dobrodošli na moju stranicu. Mila Kano, si nam slavna, mila si nam ti jedina, mila kuda si nam ravna, mila kuda si planina. Bog, moji dragi Hrvati, dobrodošli na moju video stranicu, na stranicu Majenka Orakel. Moje ime je Željka, ja sam hrvatski vidovnik i gledam u tarot karte. Danas je petak, lipanj 26.2020. godine i ovdje na stolu imamo karte koje ćemo izmiješati pa ćemo vidjeti što je danas aktuelno za nas. Znači, privlačimo sveti duhova i anđela da nam pomognu prilikom izbora karti. Sveti duhovi, anđeli, duhovni svijet, božanstva, molimo vas, pomozite nam prilikom izbora karti za nas Hrvati svijet, za danas, za petak, 26. lipanj. Na poslu možemo očekivati 6 novčića. Za dom imamo đavla. Na naše iznenađenje imamo zvijezdu. Naša uloga danas je 2 mača, a ishod ovog čitanja je as drveća. Tako je drveća. Na radnom mjestu danas imam uvijek nekoga tko je tu da nam pomogne, znači 6 novčića znači pomoć. Na radnom mjestu. Dragi moji, danas za dom imamo đavla, a ova karta prikazuje dvije strane iste situacije, znači 1 plus 1 je 2. Znači, u broju 2 postoje dvije jedinke, znači broj 2 je danas tema za dom. Na naše iznenađenje imamo kartu star ili zvijezda, iznenada sreća i lagane promjene na bolje, znači olakšavanje situacije. I do danas. Uloga nas Hrvata danas je predstavljena kartom broj 2 mača. Znači broj 2 je opet aktuelan. Znači broj 2 je danas važan u našem životu za danas. Da sagledamo tu situaciju, da sagledamo šta ova 2 mača znači danas u našem životu. Znači što nas tu zadržava, što nam ne da da idemo, imamo tempo kao što smo imali, znači šta ta dva mača predstavljaju u našem životu danas. Za kraj imamo, za razliku od broja 2, imamo broj 1. Imamo broj 1, imamo jedno drvo, jedan štap, znači novi početak. Snaga volje, akcija, znači stvari se mijenjaju, promjene na bolje, znači ova karta broj 2 nas zadržava, sputava nas jer imamo dvije strane, dok mi razmišljamo tamo ili ovamo, tamo i ovamo, ova jedinica broj 1, jedan štap, pravi akciju, radi na svojim ciljevima, na svojim željama, na svojim idejama. Pjesmom i poezijom protiv kriminala, protiv razdvajanja djece od roditelja. Ne za Scientology, ne za Scientology, ja za ljudska prava, ja za moja prava. Recite ne za Scientology.
Željka Bošnjak, hrvatski pjesnik i tekstopisac. Hvala. Kad odrasteš, značeš i ti, sine, kuda vode te ku. Kada prvi behar zgrana padne u tu bistru rijeku. Kad odrasteš, značeš i ti, sine, kuda vode te ku. Kada prvi behar zgrana padne u tu bistru rijeku. Dragi moji, prije nego što pogledamo kartu za ljubav, prijateljstvo i partnerstvo za danas, za nas Hrvate svijeta, bacit ćemo letimičan pogled ponovo na ove karte na stolu. Znači, na poslu možemo očekivati pomoć, ako trebamo pomoć, i mi ćemo biti tu da mi pružimo drugima pomoć, isto tako. Znači, zadom imamo našeg starog đavla, koji uvijek nastoji da nešto zapetlja. To je energija Kaprikorna, energija Saturna. Znači, broj 2 je danas aktualan, da sagledamo broj 2. 1 plus 1 je 2, znači to su u broju 2 sadržane su dvije jedinke. Kao što vidimo ovdje imamo jednu osobu i drugu osobu, a iznad toga stoji đavo. Ove osobe su vezane, a đavo je iznad njih. Znači da ova karta predstavlja sagledavanje situacije u našem domu. U našem domu danas imamo broj 2 i treba da sagledamo tu situaciju. Na naše iznenađenje imamo iznenadnu sreću, promjena situacije na bolje. Znači, naša uloga je da pogledamo opet broj 2 u našem životu, dva mača, što nas putava, što nas zadržava. Za kraj imamo broj 1, jedno drvo ili jedan štap, to je akcija i energija vatre, našeg ognjišta vječnog koji se ne gasi, znači akcija, rad, početak novi. Ljubav, ljubav, ljubav. Znači, tražimo kartu za ljubav. Koja karta utječe na naš život danas? Karta za ljubav, za prijateljstvo, partnerstvo. Danas je 8 drveća. Dragi moji, karta za ljubav, prijateljstvo i partnerstvo. Danas je 8 drveća ili štapova. Ova karta predstavlja strast, tako iznenada, neku zaljubljenost, neku romantiku, tako ta energija utiče danas na naš život. Ova energija je prisutna danas za nas Hrvate svijeta. Znači strast, zaljubljenost, romantika. Dragi moji Hrvati, ovo je bilo čitanje karata za nas, sve Hrvate svijeta, za petak, 26. lipanj 2020. godine, od strane Majenka Orakel. A moje ime je Željka, ja sam hrvatski vidovnjak i gledam u tarot karte. Ja vam se mnogo zahvaljujem na posjeti, na subscribing, like i sharing. Ako to niste uradili, uradite sada. Subscribe, like i share. Vidimo se ponovo sutra sa novim videom za vas. Bog, pozdrav od Željke. Ovim nebom letimo iznad modrih gora, gradova i sela, svih voda i mora. Plavim nebom letimo iznad modrih gora, gradova i sela, svih voda i mora.